Medicinari i psiholozi godinama upozoravaju na važnost planiranja trudnoće. Ono će bitno utjecati na stabilnu obiteljsku atmosferu, ali i tijek i kvalitetu trudnoće. Iako je vađenje krvi vrlo jednostavan i relativno bezbolan postupak, putem analize krvi možemo doznati, ali i spriječiti puno toga. Te pretrage mogu biti vrlo jednostavne, a ako ih napravite dovoljno rano, pripremit ćete se i neće biti potrebno nekakvo liječenje u trudnoći. Naprimjer, to je pretraga željeza, odnosno određivanje feritina, to je skladišni oblik željeza u krvi, i na taj način možete unaprijed vidjeti da li već imate dovoljne rezerve za trudnoću. Postoji jedna korisna pretraga, a to je hormon štitnjače, TSH. On je zapravo glavni, od njega se kreće kad se analizira rad štitnjače. I ukoliko postoje neki problemi sa radom štitnjače, to može utjecati i na sposobnost začeća, ali kasnije i na sam tijek trudnoće i zdravlje djeteta. Osim pretraga važnih za samu trudnoću, postoji zanimljiva pretraga koja vam može reći puno o tome kolike su šanse da do nje uopće i dođe. Za žene koje imaju poteškoće pri začeću ili žele odložiti tu trudnoću, korisna je pretraga antimillerovog hormona, jer taj hormon nam pokazuje kolika je zapravo funkcionalna ovarijska rezerva i koliko vremena zapravo imamo na raspolaganju ta rezerva, ona se troši zapravo s vremenom, a ako znamo da se moramo požuriti, eto, imamo naputak šta raditi. Moguće je provjeriti postojanje antitijela za neke zarazne bolesti poput varicele zoster i rubeole. Mikrobiološkim analizama iz urina doznaćete postoji li mogućnost komplikacija u trudnoći vezanih uz klamidiju i mikroplazmu. Za sve ove komplikacije, uspješno liječenje je bolje napraviti prije trudnoće kako bi se izbjeglo davanje lijekova u trudnoći. Ako je sve to skupa ispalo dobro i trudni ste, onda naravno postoje mnoge pretrage koje se rade u trudnoći. E pa na primjer, tu je analiza, ona najjednostavnije, svi to znamo, visine HCG hormona i određivanje beta HCG zapravo na početku trudnoće je korisno jer pokazuje kako trudnoća napreduje. Ona je vezana uz veličinu posteljice, placente. Odgovarajući porast ukazuje na dobar tijek trudnoće. Ako ste trudni, vaš će liječnik sigurno tražiti da odredite krvnu grupu RH i da napravite testove senzibilizacije. To je bitno u porodu i može spriječiti neke buduće probleme. Tu su i testovi probira rizika na trisomije. Radi se analiza krvi u kombinaciji s ultrazvukom, a procjenjuje se vjerojatnost za Downov sindrom, Edwardsov ili Patau sindrom. Takvi testovi nisu obavezni, no sljedeći jest. Negdje sredinom trudnoće, oko 24. tjedna, trudnice dođu napraviti OGTT. To je test koji pokazuje zapravo kakav je metabolizam glukoze. Bitno je da se zapravo ispravno metabolizira taj šećer iz krvi, zato što na taj način se sprječava eventualno prevelik rast, prebrz rast ploda i komplikacije u porodu. Ovo su bili neki od testova koje možete ili morate napraviti. U svakom slučaju imajte na umu. Vađenje krvi u trudnoći, zapravo i prije trudnoće, mogu se izbjeći nepotrebni rizici za trudnicu i za bebu. Može se puno toga napraviti i vi imate puno mirniju trudnoću zapravo i budete sigurni da će sve biti kako treba.